To je jedna od akcija koje smo mi bili inicijatori i nositelji, ali su nam se pridružile i ove druge 3 dalmatinske županije sa vrijednosti preko 170.000 kuna, gdje je taj med dobio zaštitu izvornosti, gdje će i otići sada i u Brisel na verifikaciju, ne samo jedan, nego 8 ili 9 medova iz našeg područja Dalmacije, kad govorim, sve 4 županije, i to je jedna posebna vrijednost kad je nešto zaštićeno. Vidite kolika se borba i marketinški i tržišno vodi oko zaštite izvornosti određenih proizvoda. Zato nam je drago da su ti naši medovi uistinu postali segment te zaštite izvornosti onog što jeste uistinu dalmatinsko. Iskoristit ću ovu priliku najaviti da ćemo ove godine 4. godinu za redom, dakle temeljem programa Vlade Republike Hrvatske, imati i 4. školski medni dan, gdje će svih 35.000 hrvatskih prvašića dobiti svoju prvu staklenku, nacionalnu staklenku meda i dobiti slikovnicu edukativnog karaktera koji je prilagođen djeci te dobi. S ovim predavanjima pokušavamo pčelarima približiti nove tehnologije, nova saznanja, novi način tehnologije pčelarenja s obzirom na situaciju ovih klimatskih promjena što nas zadnjih godina pogađaju sve. Situacija je takva, mi smo to poklopili sve u epidemiološkim mjerama, koristimo sve one parametre koje moramo koristiti da bi zaštitili naše izlagače, posjetitelje ali zahvaljujući opet našoj županiji koja je pokrovitelj ovoga sajma, Ministarstvu poljoprivrede i nekim gradovima i općinama koji prate ovu našu manifestaciju, financiraju, jer kažem, mi smo udruga, mi smo volonteri, bez njih i njihove pomoći mi ništa ne bi mogli.